Lijepo vrijeme za glavni grad Bosne i Hercegovine znači pravo more turista na ulicama. Naša ekipa prošetala je danas centrom Sarajeva te razgovarala sa mnogima koji su odlučili dio svog odmora provesti u našoj zemlji. Evo šta smo zabilježili. Sarajevske ulice pune turista. Dolaze iz cijelog svijeta, a ponajviše iz Turske i arapskih zemalja. U stopu ih prati naša dijaspora kao i posjetioci iz zemalja regiona. Privlači ih naša historija i prirodne ljepote, ali zasigurno i vrlo niska cijena hrane i smještaja, koja je ruku na srce i kod nas znatno skočila u posljednjih godinu dana. Mi smo iz Belgije, sviđa mi se pogled na planine i rijeke, sviđaju mi se ljudi i cijeli ovaj grad, sve je prelijepo. Privukla mi historija ovog grada, danas smo bili u posjetu Sarajevskom ratnom tunelu, sve je puno jeftinije nego u Danskoj. Lijepo je, stvarno. Ovo je doživst, dođe se. Ima Sarajevo? Ima pokazati, ali ima još da se radi. Treba se povezati malo bolje, rećemo Vrele Bosne, jela, gore Alpešet Bosne, jela, tako te stvari, da brže ljudi više vide. Rećemo, posjećamo malo i na Istanbul. U prvih pet mjeseci glavni grad zabilježio je više od 25% posjeta i noćenja u odnosu na isti period prošle godine. U brojkama je to više od pola miliona. Primijete to i ulični prodavači suvenira, ali za neke od njih ta činjenica i ne znači baš toliko puno. Masa turista ima. Nikad je više nije bilo u Sarajevu, a nikad gora sezona što se tiče financijski i to. Ima od Sukut, ima Turska, ima Njemačka, ima naša dijaspora, ima malo ono gledaju cijene, ono pošto malo se poskuplo, Sarajevo malo poskuplo i najposjećeniji i najaktivniji mjesec u gradu na Miljacki tek stiže. Samo zbog Sarajevskog film festivala u grad stigne 100.000 posjetioca, a ne treba zanemariti ni drugi augustovske aktivnosti. Gledajući zvanične podatke, ali i stanje na terenu, s pravom možemo očekivati da će ova godina biti bolja od 2019. koja drži rekord po posjećenosti.